Poštovani gledatelji i slušatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Danas ćemo se baviti sa gradom koji nam je u neposrednoj blizini, ali sasvim sigurno u našoj Karlovačkoj županiji, gradom Ogulinom. Njihov gradonačelnik danas je ovdje u našem studiju, a odnedavno i saborski zastupnik. Njegovo ime i prezime za one koji ne znaju je Dalibor Domitrović. Dobrodošli. Još bolje vas našao i srdačan pozdrav vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Novi ste u Saboru, kakav je osjećaj, kako ste se snašli? Pa dobro, osjećaj, ne, teško je tu o osjećajima pričati, to je jedna nova obaveza, novi posao, privikavanje. Prvih 2,5 mjeseca od konstituiranja tamo u 5. mjesecu pa do sredine 7. mjeseca sam nešto izbivao od zdravstvenih problema, neka operacija, pa nisam toliko niti aktivan bio, ali evo sad počinje ovo jesensko zasjedanje i krećemo u nove akcije. S kime sjedite u klupi? Ko vam je prvi? S lijeve ili desna? Pa sa lijeve strane mi je Anita Curiš-Krok i Sanja Bježančević, a sa desne strane mi je Irena Šimunić. Ne Šimunić, pardon, Irena, a joj sad po prezime. Irena, dobro, Irena. Znači okruženi ste ženama. Ženama, da, baš uživam. U novoj sabornici je malo drugačiji koncept i raspored. Klupe su po 4 zastupnika u klupi. Evo, Blažen među ženama. Sjajno, imate vi problema sa ovim stepenicama i penjenjem i to što je bilo po svim nasilnim? Ne, dobro savladavam, ali moram reći da su malo nezgodne. Stepenica je duga da ne možete napraviti, da vam je premalo za 2 koraka, a previše za neko, nešto između je. I dobro, dosta je visoka. Mogu reći da su nezgodne, dosta treba paziti stvari. Dobro, koliko mislite biti aktivni? Jel imate kakve treme kad trebate se dići za riječ, reći nešto pametno? Mislim da nakon 8 godina iskustva više nema treme, da je to prevaziđeno, savladano, i mislim da ću biti aktivan sigurno. Evo u četvrtak ispred kluba zastupnika SDP-a elaboriram naše stajalište prema zakonu jednom, tako da i u buduće mislim biti normalno aktivan, kako sam i kao gradonačelnik aktivan, operativan sam, radim takav posao i sigurno ću biti aktivan zastupnik. Stižete i jedan i drugi posao i brinuti o Ogulinu i u isto vrijeme zastupati sve građane u Hrvatskom saboru. Pa da, za sada da, moram reći da je to jako naporno. Jako naporno, ali evo za sada da, jer imam dobru ekipu u gradu Ogulinu koji su uhodani, koji znaju posao, online smo stalno u kontaktu, na telefonima, i za sada sve evo ide besprijekorno. Jeste očekivali kod parlamentarnih izbora da ćete ući u Sabor? Bili ste dosta glasni i aktivni u kampanji. A pa gledajte, u utakmicu ulazimo da pobjedimo, niti sportaši, niti političari, niti bilo tko, osim špekulatori ulaze u utakmicu da ne pobjede, tako sam i ja ušao u tu utakmicu da uđem u Sabor, nije bilo da, ni u jednom trenutku upitno da ne želim i da neću. Jer... A zašto vam je bilo bitno da uđete u Sabor? Pa prije svega grad Ogulin, prije svega neke mogućnosti koje se otvaraju, koje se pružaju kao saborskom zastupniku da artikuliram određene probleme, ali neću samo reći grad Ogulin, meni je grad Ogulin na prvom mjestu, a ja sam zastupnik 7. izborne jedinice, znači ja tu moram braniti interese i županije i dijela Sisačko-Moslovačke i čitavi teritorij 7. izborne jedinice. Kad govoriš... A to ću i raditi sigurno, ali kažem, opet na prvom mjestu i prvi prioritet mi je grad Ogulin. Kad govorite o branjenju 7. izborne jedinice, sad ste teritorijalno to lijepo prezentirali onima koji možda malo slabije prate taj dio politike, ima li nešto što vas posebno brine, za što, koje je to pitanje ili koja su to pitanja po kojima biste voljeli biti poprilično aktivni? Pa prije svega loš odnos hrvatske vlade prema dijelovima te 7. izborne jedinice, ali općenito prema nekim zapuštenim, pod navodnike ću reći zapuštenom. Vi imate projekt Slavonija, projekt Lika, za Gorski Kotar niko ne priča.
Gorski Kotar je isto u jednoj nezavidnoj situaciji težeg načina, težeg funkcioniranja. Mi imamo 6 mjeseci niske temperature, barem duplo veću potrošnju energije od nekog u Slavoniji. Zašto bi Slavonci imali neke privilegije, a u Gorskom Kotaru ljudi ne? Nama trebaju zimske gume, nama trebaju kaputi, nama trebaju cipele, nama treba puno više, veći troškovi života su u Gorskom Kotaru nego recimo u Slavoniji. Zašto bi postao projekt Slavonija, a projekt Gorski Kotar ne bi? A onda još dodatno to vlada raspiruje sa onim jedinicama lokalne samouprave gdje nisu HDZ-ovi načelnici i gradonačelnici na vlasti. To je nedopustivo i protiv te lokalne diskriminacije od strane vlade ću se čvrsto boriti u Saboru. Dobro, svi smo jednaki pred zakonom i pred Bogom i pred zakonom, ako tako mogu reći, pred Ustavom, i svi moramo imati jednake mogućnosti u Republici Hrvatskoj. Dobro, i iznijeli ste jednu dosta tešku tezu, moram priznati, pa evo vi dolazite iz redova SDP-a kao ogulinski gradonačelnik, što hoćete reći da vas vlada negdje sabotira, ne razumijem. Pa da, ja o tome konkretno pričam već od početka svog mandata. Najveći problem naše širenje poduzetničke zone. Mi tražimo proširenje poduzetničke zone za proširenje proizvodnje, za proširenje tvornice. Mi imamo investitora 6 godina. Tražimo proširenje poduzetničke zone. Zar je to normalno? Evo sada, malo prije sam vam rekao, branim stajalište kluba SDP-a pri donošenju zakona o dodjeli državne imovine sindikatima. U prvo čitanje, u četvrtak ide u prvo čitanje taj zakon. Znači, vlada sindikatima daje, besplatno daje, poklanja nekretnine u svojem vlasništvu maticama sindikata, 5 najreprezentativnijih sindikata. Mi kao jedinica lokalne samouprave borimo se 6 godina da dobijemo zemljište, da proširimo proizvodnju, da otvorimo nova radna mjesta i ne možemo dobiti zemljište i vlada nas za to traži 2 miliona eura. Pa recite mi, je li to normalno? Za mene nije. Oni će reći da, ovo vam sindikati nasljeđuju, to je njihovo nasljedstvo. Zar grad Ogulin ne nasljeđuje svoju teritoriju? Suludo. Tako da, to je čista opstrukcija kada 6 godina to radite i nakon 6 godina vas neko traži 2 miliona eura, procjeni na 2 miliona eura taj neki šumski etat koji po zakonu... O tome smo pričali u prošloj emisiji, sjećam se. Pričali smo, evo, sjećate se. Mi smo naručili neovisnog sudskog vještaka, procjenitelja, koji je to procijenio na... moram preračunati u kunama, ma nekih možda 700 tisuća eura, 600-700 tisuća eura, a vlada nas traži 2 miliona eura. Pa mislim, ne mogu. Dobro, jeste vi nakon što ste napravili svoju reviziju, dakle na tih 600-700 tisuća eura, to dostavili u ministarstvo, vladi? Da. Tako je, dostavili u ministarstvo, dostavili vladi. Ja sam na sjednici, saborskoj sjednici prilikom konstituiranja vlade upitao premijera šta ćemo s time. Dobro. Da li ima neke mogućnosti da to riješimo. Pozvao me na kavu, ja bio 5 puta, njega nema nikad kod kuće. Poslao sam mu službeni dopis prije 3 tjedna, ako se ne varam, i njemu i ministru Bačiću, nema odgovor. Da li je to opstrukcija? Predmet je kod županije. Zakon jasno govori da predmet vodi ministarstvo. Neki sporazum se dogodio, dobro, ok, došlo je u županiju. Županija rekla, mi smo izgubili dokumentaciju. Ponovno smo sakupili dokumentaciju. U međuvremenu donesen je novi zakon. Od 1.1.2023. stupio novi zakon, zove se Zakon o upravljanju državnim pokretninama i nekretninama, gdje eksplicite piše da to, taj predmet vodi ministarstvo. A taj predmet je još uvijek u županiji. Zašto? Da bi me županica mogla bolje minirati. Ajmo na teške pauze. Su to riječi, da. Da, jesu, teške su riječi. Ali su istinite.
To su činjenice. To je to ono su što vi tvrdite. Sljedeći puta, inače kad budete dolazili u ovu emisiju, ja vas ljubazno molim kad pričate o nekoj dokumentaciji da tu dokumentaciju i donesete da ju možete javno pokazati, jer iz perspektive Agencije za elektroničke medije se ovo čini kao neko naklapanje o nečemu. Jel dokaze u ovoj emisiji da, nemamo? Nisam znao da ćemo o ovoj temi pričati, možda da mi najavite. Ja kad god gostujem u nekim emisijama, bilo to na radio i televiziji, uopće ne volim pitanja, ne volim teme, znam da to političari vole namještati pa se dogovaraju, ja to ne radim, nisam znao o ovoj to temi. To mogu potvrditi, da. Tako je, nisam znao da ćemo o ovoj temi raspravljati, da pače idući puta mi slobodno najavite temu i ja ću vam donijeti svu dokumentaciju. Čak vam mogu i naknadno, evo ako vam to nešto znači, naknadno poslati tu dokumentaciju. Ajmo mi na kratku pauzu, vratit ćemo se. Evo nas natrag u emisiji Gost dana, gradonačelnik, saborski zastupnik Dalibor Domitrović, gradonačelnik Ogulina, današnji je moj gost. Evo, vratili smo se s godišnjeg odmora i taman kad smo se svi vratili, krenulo je nekakvo prepucavanje opet vas kao gradonačelnika Ogulina sa Karlovačkom županijom. Svi mediji naši lokalni su to prenijeli. Opet ste bili glasni. Pa da, opet... priča ide da je Domitrović bahat i da se prepucava sa županijom. Pitanje je zašto je to došlo do toga uopće i ko je to započeo? Započela je kao i uvijek županija. Ja samo odgovaram na njihove provokacije. Znači, započelo je nakon svečane sjednice gradskog vijeća grada Ogulina povodom Dana grada, gdje je gošća bila dožupanica Vesna Hajsan-Dolinar, koja nije govorila kao uzvanik na sjednici. Bilo je 5 govornika, nije prozvana Vesna Hajsan-Dolinar, a bila je u svojstvu izaslanika premijera vlade. I tu se županica, ured župana, koja je već županica je potpisala to priopćenje, sročila na mene da ja ne dozvoljavam dožupanici ili izaslanici predsjednika vlade da govori, a mislim to je stvar opće kulture. To zadire u domenu kućnog odgoja. Opće kulture, poznavanja bontona, a kamoli političke kulture. Zamislite da sam ja danas došao u vašu emisiju i tražio da ja sjedim na vašem mjestu, a da vi meni odgovarate. Evo, to možete s time usporediti. I onda vas nakon jedan dan ili dva dana napadnu zašto ja nisam dozvolio da, zašto vi niste dozvolili da ja sjedim tu. Suludo, potpuno degutantno, bezobrazno ću reći, ću i tu ružnu riječ, bezobrazno. Moram vas nešto pitati. Da. Mislim, svi mi znamo kakav je protokol kod da. Takvih javnih stvari. Dakle, i kojim redom, dakle, imali ste sigurno nekog voditelja, voditeljicu tako koja je pozdravljala dakle, osobe koje su dužnosnici, koje je trebalo pozdraviti. Smatrate li da je možda netko u protokolu ipak pogriješio? Da je trebala se... Ne, gledajte, jasno se zna kako protokol funkcionira. Mi šaljemo poziv gostima koje želimo pozvati, naravno to je sjednica grada, svečana sjednica grada Ogulina i gradonačelnik kao prvi čovjek grada poziva svoje goste. Ja pozivam uvijek iz kurtoazije, iz pristojnosti županiju, sabor, vladu i predsjednika, urede govorimo, ili predstavnike ili zaslanike, ko se već odazove, znači na urede ide pozivnica. Tako je i ove godine otišla pozivnica, svake godine ide i pozivnica na ured župana u županiju. Županica je u svojem mandatu županice nijednom nije bila na, moram naglasiti, niti na jednoj sjednici gradskog vijeća. 2020. jednom bila, tad je bila vršitelj dužnosti županice. A kao županica niti jednom se nije odazvala na sjednicu gradskog vijeća, svečanu sjednicu gradskog vijeća. Ove godine su pozvani svi. U protokol obično zadnji dan sa tih visokih instanci, protokol zadnji ili predzadnji dan se tek javi da li će doći predsjednik, da li će doći premijer ili neko kao izaslanik, i u tom javljanju navode da bi se taj izaslanik htio obratiti skup.
šta od ureda predsjednika vlade nismo dobili. Nego je samo došlo, ja sam taj mail korespondenciju javno objavio, u tom mailu je pisalo da je Vesna Hajsan-Dolinar izaslanica premijera vlade Republike Hrvatske i da je se, da mole da je se kao takvu pozdravi i najavi. Šta je učinjeno? Iz ureda predsjednika sabora je došao mail da će izaslanica biti Anđelka Salopek, koja je moja protukandidatkinja, saborska zastupnica, i da bi se htjela obratiti skupu, što je i dozvoljeno. Ja ne znam ko je tu pogriješio. Moj protokol sigurno nije. A pored toga, pet govornika, šesti govornik vam je previše. Pet govornika je previše na sjednici, a šesti je previše. Dobro, nadam se da... Ali napadati na kraju, gledajte, ja evo, sada sam gost uskoro na dan općine Plaški, pozvali su me tamo kao govornika i naravno odazvaću se kao govornik. Ali kad me pozovu da dođem kao gost, pa ne pada mi na pamet da tražim da govorim. Pa ako me je domaćin pozvao, zahvalim mu se kulturno na pozivu, dođem ili se ispričam da ne mogu doći ili pošaljem izaslanika, ali ne tražim da govorim. Ne silujem domaćina, to je silovanje domaćina. To je nekultura. Ima nekih stvari koje, zahvaljujući županiji, naravno i suradnji županije i grada Ogulina, se događaju dobre stvari. Jedan od dobrih primjera je Ogulinska bolnica, koja jednako tako ide sada u obnovu, energetsku obnovu. Kako vi to vidite? Smatrate li, ja se sjećam tog, spomenuli ste vrijeme pandemije, COVID-a i tako dalje. Ogulinska bolnica je doista bila zatrpana pacijentima i iz Duga Rese, iz Karlovca, bila onako centralna bolnica. Dosta, dosta zahtjevno u vrijeme koje je bilo samo po sebi izazovno i teško. Evo, u sljedećih, što se očekuje? Očekuju se manji računi, koliko mi je poznato, kroz nekoliko godina samom energetskom učinkovitosti bolnice, što znači da će biti i taj zdravstveni trošak manji. Evo, kako vi to gledate? Pa gledajte, ja ću biti presretan ako se to dogodi kao Ogulinac, kao gradonačelnik Ogulina. Ja apsolutno nikakve informacije o tome nemam. Ta, kažete, suradnja između bolnice i grada Ogulina ne postoji. Ne postoji. Ja kao gradonačelnik svake godine rezerviram određena sredstva za pomoć bolnici, šta nije obaveza gradske uprave ili bilo koje jedinice lokalne samouprave. Ja to radim jer sam ja Ogulinac i poštujem svoje Ogulince koji se liječe tamo. A suradnja između bolnice i grada Ogulina ne postoji. Bivši ravnatelj od nedavno nije niti jednom riječju progovorio sa mnom o problemima, o ničem, nismo se upoznali. Evo, danas poslije ove emisije nova ravnateljica dolazi kod mene na sastanak, zatražila je sastanak kod mene, naravno da ću je primiti, naravno da ću pomoći bolnici i svaki puta i svakom ravnatelju, ali pet godina nikakve suradnje, nikakve, ne zahvaljujući meni, ne. Ja sam uvijek otvoren, raspoložen, pristupačan, nego zahvaljujući HDZ-ovim ravnateljima koji su montirani tamo, koji namjerno ne žele razgovarati sa gradonačelnikom. A njih dovedite tu da kontra kažu. Bez problema. Da se ne, i ogradite se od ovoga slobodno. Znači, suradnja nikakva, ja nemam pojma o energetskoj obnovi. Očito je dožupanica o tome htjela pričati na toj svečanoj sjednici. Nije to svečana sjednica da se priča o energetskoj obnovi. Znači, može se pričati. Pa imate govor od... A to je suradnja između županije i grada Ogulina. Pa da, i ona mora biti, ali nje nema, ne postoji, ne postoji. Ja sam prošle godine odvojio 20.000 eura iz gradskog proračuna za gradnju lifta. Gdje ste to čuli? Gdje ste to pročitali? Nigdje. Naravno. Poslali su hrvatskog vojnog invalida iz Vrbovskog da traži pomoć za Ogulinsku bolnicu kod mene u ured. Da, odobrio sam, jer je to moja bolnica, to je bolnica mojih građana. Nije bio ravnatelj kod mene. Sramota. Sramota.
Evo, ja za energetsku obnovu ne znam. Evo, vratit ću se samo na govor na svečanoj sjednici gospođe Anđelke Salopek iz Aslanice, predsjednika Sabora. Pričala vam je o tunelu Učka, o probijanju tunela Učka, o gradnji mosta, Pelješkog mosta, o nekim uvođenjima tehnologija u javni sustav. Ogulin jednom riječju nije spomenula. Nije pozdravila izaslanika predsjednika Republike Hrvatske. Pa zar je to način? Zar je to kultura? Nije. To je stvar osobne kulture više, a ne političke. Da u političkoj ne pričam. Dobro ste rekao. Evo, i bit ću sretan ako se dogodi energetska obnova bolnice. Znači, bolnica će i dalje raditi, ulaže se u nju i bit ću presretan ako se to dogodi. I stojim na raspolaganju, kao što ću danas napraviti sastanak sa ravnateljicom, i uvijek će grad, koliko u skladu sa mogućnostima, pomagati iz proračuna. Moram priznati da ste se politički dosta promijenili od kad ja radim s vama. Radim jedan tako kraći period, usuđujem se reći, mislim da je to negdje oko godinu i pol dana. U smislu da imate, da ste dosta glasni, imate drugačiji nastup, bit će da ovoga nešto vas je i Sabor malo podučio, a i malo ova kampanja nova za energija, parlament. Nova energija, točno. Htjela sam vam samo reći da, ok, možda niste imali suradnje, ja tu informaciju nemam, sa bivšim ravnateljem Ogulinske bolnice, ali evo, pošto danas dolazi nova ravnateljica, čini se da ipak se pokreće na malo drugačija priča. Ja se nadam i apsolutno bit ću otvoren za svaki razgovor, za svaku moguću pomoć, svaku suradnju. Šta sam i sa onim ravnateljem bivšim, vratit ću se još 6, 7, 8, 7 godina unatrag, ravnatelj koji je mene zatekao na dužnosti ravnatelj bolnice, to će vam sigurno potvrditi, lapsus lingue. Sastajali smo se na tjednoj bazi, rješavali probleme, velike probleme, zatekla nas je COVID situacija u mandatu i njega i mene, i odlična suradnja. Onda dođe 4 godine da ne poznate ravnatelja bolnice u svom gradu. Žalosno. Idemo još jednu kratku pauzu. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Gradonačelniče, mislite napraviti do kraja 24. u Ogulinu? Ima nešto što će završiti, neki projekat, neka infrastruktura, nešto? To je jako blizu. Pa teško da ćemo nešto konkretno završiti do kraja 24. jer to je još otprilike 3 mjeseca, 4 mm-hmm. koliko imamo do kraja kalendarske godine. Ali da ćemo započeti puno projekata, da, govorimo iz perspektive javne uprave, samog grada, gradskih struktura. Mi imamo trenutno oko 8,5 miliona eura potpisanih ugovora za realizaciju gradskih projekata. Znači, to je samo evropska komponenta. Ukupna vrijednost tih ugovora bit će, pa vjerujem, negdje do 15 miliona eura. Za grad Ogulin, za takav proračun, za takav broj stanovnika, to je nešto jako puno. Nadalje, puno privatnih investicija, pa čak i državnih, gradi se retencija. Evo i županijska sad investicija, ubrojimo tu, ako je to točno što govorite, ja ne znam je li to točno, o toj energetskoj obnovi se priča već 6 ili 7 godina. I malo pročitajte članke u novinama, vidjet ćete, u medijima, ne u novinama, vidjet ćete da se dugo priča, ali da pače, ali ukupna zbroj tih privatnih, javnih, gradskih, državnih, županijskih investicija vam seže do 200 miliona eura. To mislim da se niti jedan grad u Hrvatskoj sa takvim brojem stanovnika i takvom veličinom ne može pohvaliti sa takvim investicijskim ciklusom. Tako da vratit ću se konkretno na pitanje gradske investicije, oko 15 miliona eura. Evo, spomenuli smo te sportsku dvoranu, ide jedan nogometno igralište, postavlja se umjetna trava, idu dva vodovoda, ide energetska obnova pučkog učilišta, šta je još, gradnja dječjeg vrtića, ide prvi obilazni prsten, dalje prometni obilazni prsten grada u realizaciju. Evo, čekamo još rezultat, taj meni najdraži projekt uređenja kanjona Đule,
priprema se ponovno, čak nismo još dobili niti konkretne i konačne rezultate sa postojećeg natječaja MPO-a na koji smo prijavljeni. Pripremamo već za drugi natječaj, jučer smo imali baš razgovore sa HBOR-om, ićemo kroz jedan drugi model da izrealiziramo taj projekt, to će biti, mislim, za ogulinski turizam boom i to je meni, evo kažem, najdraži projekt. Tako da puno posla nas očekuje. Ja ću započeti, možda ja, možda neko drugi će iduće godine završavati. Pa tamo sam htjela pitati, govorite cijelo vrijeme ide ovo, ide ono, ide, idu i lokalni izbori, pa da, recite da. Mi samo, 2025. mislite biti kandidat ponovno za gradonačelnika? Pa, lomim se između župana i gradonačelnika. Opa, ekskluzivu sam dobila. Da. Hvala. Pa s obzirom da ste ušli u Hrvatski sabor, ne znam, jel vi mislite ne biste mogli biti više u Hrvatskom saboru? Ne, kao župan ne, a kao gradonačelnik da. Da. Ali kaže, to je sada, mislim, to je kažete da se lomite. Dosta kompleksna odluka, da vidit ćemo kako će se mislite posložiti. Mislite da imate šanse kao župan, kandidat za... Pa, župana Karlovačke županije. 2017. godine sam bio kandidat u Ogulinu za gradonačelnika. Znate koliko? Barem 100 ljudi mi je onako u oči reklo nema šanse da postaneš gradonačelnik. Nema šanse da srušiš HDZ. Ali postao sam. Dobro. Odgovorili ste na to pitanje. Ajmo sad se vratiti na pitanje za gradonačelnika. Dakle, očito, ako se predomislite, odnosno ako vaga kaže da ćete se kandidirati ponovno za gradonačelnika, mislite da tu dobivate? Su vaši građani zadovoljni sa time kako vi u svim ovim godinama i mandatima vodite grad? A to je teško reći. To možda neke ankete mogu pokazati. Puno se krećem među građanima, ali tu sam subjektivan. Znate, nakon izbora, kada pobjedite, onda vas svi tapšaju po leđima i govore glasao sam za tebe. Ja bi u Ugulinu trebao dobiti 12.000 glasova, po tome ja izlazi 5.000 ljudi na izbora, ili 5.5, koliko već nije manje bitno. Teško je to prognozirati, to će izbori pokazati. Ako budem kandidat za gradonačelnika, izbori će pokazati. Vidjet ćemo. Imate neke strahove? Bojite se izazova političkih kampanja? Ne. Pa 13 godina sam u politici, prošao sam već more kampanja, pa u zadnjih godinu dana koliko smo prošli, tri pričali smo o tome ozbiljne, tako da ne, tu nemam nikakvi pričali strah. Smo mi ranije o SDP-u, nove struje, nova pravila, novi predsjednik SDP-a, evo, par riječi o tome. Jel vam se sviđa? Jel dobio i vaš glas? U kom smislu ja mi se sviđa kao politički lider, jel mislite? Da, pa ne, to je vaša stranka. Da, on to tek mora pokazati. Siniša Hajdaš Dončić je, mislim, drugi ili treći izbor naših građana po broju preferencijalnih glasova u Republici Hrvatskoj na posljednjim izborima. Mm-hmm. Mislim da ima jednu političku snagu s kojom je ušao u ovaj mandat i ja se nadam da će promijeniti trendove i Peđa Grbin, koliko god kritiziran od strane oporbe, pardon, od strane vlasti i nekih krugova, moram reći da je posložio neke stvari u stranci, financijski je konsolidirao i opet 37 mandata Hrvatskom saboru nije malo, nije dovoljno da se razumijemo za takvu stranku. Dobro, ali ajmo ovako. Smatrate li vi sada sa odmakom da je po vama bilo skroz u redu da predsjednik države pokaže takav afinitet prema SDP-u i kaže da će biti novi premijer ako se izabere SDP sa svojom koalicijom na parlamentarnim izborima? Mislite da je to bio, da je to bio pametan potez? Ha, sad gledajte, o tome bi morali satima razgovarati i pričati. Ja ću vam reći svoje mišljenje. Moje mišljenje je da je on pomogao SDP-u. U tom trenutku predsjednik SDP-a Peđa Grbin je bio koji je bio kandidat za
za premijera je imao jako loš rejting. I to svi znaju i to i njega pitajte, on će vam to priznati. Zato je ovaj i dopustio da predsjedniku Republike, jel, kao bivšem članu, da se tako postavi, da se tako artikulira. Mislim da je to samo određeni manevar gdje je jedan određeni dio rejtinga, ja vjerujem, podignut. Neko će reći da nije, neko će reći da je. To nećemo nikada znati, takvu analizu niti ne možemo napraviti. Možda da, nekom anketom, ali neće to nikad niko raditi. Dobro, vidjet ćemo kako će se to odraziti i što hrvatski građani misle na kraju krajeva sada na predsjedničkim. Tako je, predsjednički izbori, dakle, ukoliko građani misle da to nije dobro, sigurno će to kazniti. Kazniti, da. Sigurno. Da. Dobro, neka prevrtanja postoje u SDP-u, novi predsjednik, nove možda neke snage, to će se odraziti i na lokalne izbore koji će doći. Sigurna sam da ćete voditi jednu uzbudljivu kampanju. Ako budete bili kandidat za župana Karlovačke županije, ono što je poznato za sada, gospodin Sinčić je također prije nekoliko mjeseci iskazao želju da bi bio župan Karlovačke županije, pa evo, barem znate da vam je on protukandidat da, ako da, se da, vi odlučite. U medijima to vidio. Da. Je točno. Hvala vam puno, naše vrijeme je prošlo, veselim se vidjeti vas ponovno u ovom studiju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, družimo se sutra u isto vrijeme na istome mjestu i naravno jedino što je drugačije su teme i gosti. Vidimo se.